Županijskome sudu u Osijeku počelo je suđenje Ljubinku Radoševiću i Vojislavu Grčiću, optuženima za ratni zločin protiv civilnog hrvatskog stanovništva u Dalju u kolovozu 1991. godine. Optužnica ih tereti da su kao pripadnici paravojne teritorijalne obrane Dalja fizički i psihički zlostavljali članove jedne obitelji zbog njihove hrvatske nacionalnosti, pri čemu je silovana 20-godišnjakinja. Odlukom sudskog vijeća suđenje je zatvoreno za javnost, a neslužbeno se doznaje kako su se okrivljenici izjasnili da se ne smatraju krivima za ovo kazneno djelo. Očekuje se da bi tijekom suđenja trebalo biti ispitano 10 svjedoka, a glavna rasprava nastavlja se 22. svibnja izvođenjem dokaznih prijedloga optužbe. Na mjesto osječkog gradonačelnika na lokalnim izborima 2013. pretendira 8 kandidata, dok ih je 2009. bilo samo trojica. I lista za gradsko vijeće Osijeka je znatno više, čak 15. I u utrci za mjesto župana situacija je slična. Bilježi se udvostručenje. Čak je 8 kandidacijskih lista i još 2 za zamjenike iz reda nacionalnih manjina. Inače, u Županijsko izborno povjerenstvo za područje čitave Osječko-baranjske županije predane su 264 liste, odnosno kandidiralo se 4811 osoba, od kojih je 72% muškaraca. Osječani će glasovati na 110 biračkih mjesta, a u županiji ih je približno 420. Osijek je zbog nedovoljne kontrole komaraca ne samo grad nepodnošljivoga boravka na otvorenom, nego i grad sve većih zdravstvenih rizika. Komarci spadaju u opasne prijenosnike zaraznih bolesti. Najopasnije širili su do sada po Aziji. No, kako se klima mijenja, opasnim tropskim komarcima i Europa postaje pogodna, a zadnjih godina tigrasti komarci zabilježeni su i na osječkome području. Zbog zaraze virusom zapadnog Nila uzrokovanog ubodom komarca, lani je u Osijeku hospitalizirano 5 pacijenata, od kojih se razvila upala moždane ovojnice. Da su komarci uzročnici te bolesti dokazala je prva u Hrvatskoj osječka infektologinja Ljiljana Perić. Ona preporučuje zaštitu od uboda. No, oprezno s kremama. U prevelikim količinama mogu biti toksične, stoga pokušati treba s prirodnim sredstvima poput ulja ružmarina ili uzimanja B vitamina. Preko studentskog servisa tijekom 2012. godine gotovo 5500 studenata Sveučilišta Josipa Jurja Strossmayera iskoristilo je svoje pravo na rad, odnosno dodatnu zaradu. Prema riječima rukovoditelja studentskog servisa Tihomira Milinovića, unatoč teškoj gospodarskoj situaciji ove će se godine broj ukupno zaposlenih studenata kretati oko iste razine. Dolaskom proljeća i ljeta po tradiciji se povećava obim poslova za osječke studente, a njih nekoliko stotina već sada koristi tu mogućnost poboljšanja životnog standarda. Riječ je uglavnom o ugostiteljskim poslovima koji se po početku ljeta dodatno otvaraju u odredištima na Jadranu. Najbolja hrvatska tenisačica Dona Vekić ponovno je napredovala na WTA ljestvici i sada je već 78. igračica svijeta. Osječanka je protekloga vikenda ispala u prvom kolu kvalifikacija turnira Master serije u Madridu, ali je svejedno napredovala za 2 mjesta u poretku svjetskih tenisačica. Uz Donu, jedina Hrvatica koja se još nalazi u top 100 igračica je Mirjana Lučić-Baroni, koja se nalazi na 92. mjestu. Dona Vekić ostala je još u Madridu pripremajući se za nastavak sezone na zemljanim terenima. Sljedeći nastup planirala je za Pariz, gdje se od 29. svibnja do 9. lipnja održava prvi Grand Slam turnir sezone Roland Garros. Za sutra prognostičari u kopnenom području najavljuju promjenjivo oblačno vrijeme s više sunčana vremena poslije podne. Povremeno se očekuje kiša, najviše u obliku kratkotrajnih pljuskova, najčešće u Slavoniji, Moslavini i Podravini, gdje je moguća i grmljavina. Puhat će slab u istočnoj Slavoniji do umjeren jugoistočni vjetar. Jutarnja temperatura zraka kretaće se uglavnom između 10 i 15, najviša dnevna od 19 do 25 Celzijevih stupnjeva.